evening and welcome to the Croatian television program Croatia in All Colours on LocalVision Optus. I'm Anica Hrstić. I dobro vam večer, štovano hrvatsko gledateljstvo, i dobrodošli na hrvatski televizijski program Hrvatska u svim bojama LocalVision Optus. Ja sam Petar Gelo. This evening we are visiting the Karlovačka region of Croatia. Dubravko and Yvonne, newcomers to our program, had an interview with the new Croatian band named Vagabond. Also, Petar had an interview with the Burgenland Croatians from Austria. And as always, there will be a few songs and other guests from the Croatian community, so sit back and have a pleasant evening. U našem večerašnjem programu imat ćete prigodu vidjeti reportažu o posjeti gradičanskih Hrvata koji su nedavno boravili u našoj sredini i predstavili se u neprocjenjivom kulturnom bogatstvu u očuvanju vrijednota hrvatske baštine i opstanka. Također večeras imat ćete prigodu vidjeti razgovor sa vrlo zanimljivim vokalno-instrumentalnim sastavom kojim ima posebne čari i vrijednote u očuvanju hrvatske kulture i pjesme. Naši novi suradnici Ivon i Dubravko razgovarali su sa članovima grupe Vagabond ili bivše Skitnice. A u lijepu našu putujemo do prelijepih prostora Karlovačke županije koja je ponos i dika svakoga Hrvata. Biti će i pjesme, a tu je i šport koji je pripremio za vas Ante. Stoga ostajte s nama tijekom sljedećih 60 minuta u hrvatskom duhu. Još jednom želimo vam dobrodošlicu i lijep susret.
Ko još ne htje da nas pokoriti? 9 stoljeća radili su drugi što su htjeli, uz pomoć kojima su osobni interesi bili jači od nacionalnih. No međutim, ta su vremena ostala za nama, a o slatka, o draga slobodo. U našoj sredini prije nekoliko tjedana posjetiše nas predragi gosti iz Austrije, gradišćanski Hrvati, u organizaciji Velečasnog Josipa i njegovih suradnika. Bože, kojeg li osvježenja, koje nade i uputa za opstanak na ovim prostorima nam nove domovine. Pokazaše primjerom kako se može opstati. Posjetila nas je 18. generacija Hrvata, čiji preci pred zloglasnim osvajačima i barbarima moraše napustiti svoje ognjište i poći u izbjeglištvo. Otišli su, ali nikad nisu ostavili svoje bogatstvo, svoj jezik, svoju kulturu, svoju vjeru, svoj ponos. Očuvaše ga 500 godina. To su živi svjedoci koji nam otvaraju oči i pokazuju cestu opstanka, ali i mira i sklada za budućnost. No, da ja ne bih duljio, pogledajte razgovor koji sam vodio sa velečasnim Željkom. Hvaljen Isus velečasni i dobrodošli na program. Hvala mi si Marija, hvala lijepo za poziv i rado sam došao. Je li nam se možete predstaviti našom gledateljstvu? Tko ste i odakle dolazite? Zovem se Željko Odabašić, rodom sam iz Bosanske Posavine, iz Novog Sela kod Broda Bosanskog, a momentalno radim u Austriji među gradišćanskim Hrvatima već 10 godina. Vaša svrha posjete ovdje u Australiji? Moj dobar prijatelj iz Sarajeva sa studija teologije je Josip, velečasni Josip Vranješ, vaš župnik. I u Pertu sam također upoznajem velečasnog Nikolu Čabraju, koji je rodom iz mog rodnog mjesta. I njih dvojicu sam poznao jedine ovdje u Australiji i pitao sam ih da li bi mogao doći i Hrvatima u Australiji predstaviti gradišćanske Hrvate. Jer su sigurno interesantni, zanimljivi za naše ljude koji žive u inozemstvu, u iseljeništvu. I oni su došli prije 500 godina, ili točnije 470 godina iz hrvatskih krajeva i dan danas žive u tim krajevima gradišća u Austriji. Velečasni, kako ste se vi snašli kad ste došli u mjesto gradišćanskih Hrvati gdje pribitivaju danas? Njihov govor starohrvatskog jezika i ovaj sam moderni jezik, kako ste se vi uklopili u taj život s njima? Pa moram vam reći iskreno, nije bilo lako, jer ja nisam uopće poznavao tko su to gradišćanski Hrvati, znao sam gdje žive, kakvi su to ljudi, kako razgovaraju, kako govore, kako misle, kako se ponašaju, to je bilo sve nepoznanica za mene. I prvi moji dani u gradišću bili su jako interesantni. Ti ljudi govore jedan stari jezik, hrvatski, star 470, skoro 500 godina, koji ima primjesa ikavice i čakavštine, i onda je taj jezik za mene bio novi i star. Imaju puno riječi, starih, koje sam ja poznavao u korijenju, ali nisam ih puno puta sam čuo. I imaju riječi koje imaju drugo značenje nego koje mi koristimo danas ovdje. Prema vašem mišljenju, koliko danas pribitava u gradišćanskih Hrvata u gradišću? Govori se jedna brojka u Austriji oko 50.000 gradišćanskih Hrvata koji momentalno žive i koji razumiju hrvatski jezik. To je jedna brojka o kojoj govore povjesničari, ali može biti da ima nekoliko tisuća više. I da se vratim na ovu tematiku o vašoj posjeti ovdje. Vi ste došli sa jednim sastavom, sa jednim izvođenjem sakralnih, tih duhovnih pjesama, mise. Što možete o tome pojasniti? Interesantno je da su Hrvati u gradišću, koji su danas Austrijanci, i kada ih netko pita tko su oni, oni kažu ja sam Austrijanac, ali moj materinji jezik je hrvatski jezik. I oni su jako ponosni na tu svoju hrvatsku kulturu, na svoj jezik. I ja sam htio našim ljudima koji žive ovdje pokazati kako je moguće sačuvati taj jezik kroz toliko godina. Oni koji budu došli na mise i na koncert upoznat će 18. generaciju živeći Hrvata u gradišću.
Znači, 500 godina ljudi koji žive tamo, to je 18. pokoljenje koje govori čist hrvatski jezik, a u isto vrijeme zna jako dobro i njemački jezik. I kako ste primljeni ovdje? Ovdje su nas, ja sam se malo bojao, budem iskren. Bio sam nesiguran hoće li primiti našu vrstu muzike. Oni sviraju tamburice i nisam bio siguran kako će primiti tamburice i malo sam se bojao i taj stari jezik. Znao sam da će im biti simpatičan, samo nisam znao koliko će ga razumjeti. Ali su se jako dobro sporazumjeli, ljudi su nas jako lijepo primili, sam čak oduševit. Bila je mala reklama, kako su nas ljudi jako lijepo primili. Ja sam jako zadovoljan. I hvala svima koji su nam pomogli u organizaciji i koji su primili naše obitelji u svoje obitelji. Znači, manje više vi ste posjetili veće gradove gdje su Hrvati pribitevi u Australiji, ili tako? Imali smo dvije mise, jedan koncert u Perth, imali smo dva nastupa u Sidneju i planiramo ovdje imati dva koncerta i dvije svete mise. I nakon ove turneje ponovo nazad u Gradišće? Da, sljedeći tjedan idemo nazad u Gradišće i nastavljamo naš normalni život i putovanja i sigurno bit će interesantno našim ljudima reći u Austriji, u Gradišću, kako Hrvati žive ovdje u Australiji. I jeste li imali prigodu nastupiti u domovini Hrvatskoj sa vašim programom? Da, više puta bili smo po Hrvatskoj, najvećim dijelom u Hrvatskoj, Dalmaciji, Dubrovniku. Jednom su išli prošle godine i u Međugorje. Nastupali su oni puno po Europi, po Njemačkoj, jednom su išli u Tajvan. Hrvati iz različitih krajeva svijeta pozivaju našu tamburicu često u goste da čuju taj stari jezik, da vide kako je to moguće sačuvati kroz toliko godina taj svoj jezik. A moguće ga je ako čovjek želi, ako obitelj želi i ako crkva želi. To su ti uvjeti koji mogu pomoći hrvatstvu. Znači, obitelj mora prva čuvati svoj jezik, ljudi koji idu u crkvu, crkva čuva svoj jezik kroz liturgiju i onda pojedinac sam, ako želi, sačuvat će ga. Kod nas imam jedan primjer. Ja sam doživio nekoliko puta te hrvatske mise u Gradišću kad su došli neki ministri iz vlade austrijske. Ja sam se malo bojao što će nam reći, to je hrvatska misa. To mi je neugodno, neće razumjeti. Ali na kraju mise dogodilo se da mi je svaki puta došao taj ministar ili neki iz vlade i rekao, velečasnije, oprostite što mi ne razumijemo vaš jezik. I ta njihova misao, onoliko jezika koliko čovjek govori, toliko vrijedi. Ja bih rekao svakom Hrvatu, ako zna i hrvatski, a i engleski normalno ovdje, bili će sigurno puno više nego kad zna jedan jezik. I susreli ste ovdje veći broj Hrvata na svetim misama i na ovim koncertima poslije svetim misa. Vaše mišljenje, vaše opažanje, opaske prema ovim Hrvatima, kako i vi vidite razliku između domovinskih Hrvata u domovini Hrvatskoj ili, naprimjer, gdje vi sad pribitavate u Gradišću i ovdje između našoj u ovom južnom križu Australiji? U našoj domovini Hrvatskoj, u Austriji, gradišćanski Hrvati i ovdje koji žive u iseljeništvu, u Australiji Hrvati, ima razlika. Ima i sličnosti, a ima i razlika veliki. Ja ću reći samo primjer za Australiju. Ovdje su Hrvati jako svjesni Hrvati. I tim sam jako oduševit, da su ponosni Hrvati. Ali malo se bojim, osjetio sam kad sam razgovarao sa djecom druge ili treće generacije, da bolje znaju engleski jezik nego hrvatski. I bojim se da će u petoj i šestoj generaciji njihova djeca moguće, ne mora značiti, moguće izgubiti taj svoj hrvatski jezik. Ako nestane jezika, izgubi se onda hrvatski identitet. Zato smo mi došli da im pokažemo da je moguće sačuvati hrvatski jezik kroz toliko godina. Pogledajte gradišćanske Hrvate, oni su, bilo je problema, nije bilo lako, ali ipak su ga sačuvali 500 godina. I bilo im je drago, i sada im je drago, i oni su ponosni taj jezik. Ja bih preporučio i našim Hrvatima ovdje, moguće, ako želite, čuvajte svoj jezik, a tako sa tim jezikom čuva se i hrvatstvo. I još jedno pitanje na koncu ovog razgovora. S čim se većinom bave naši gradišćanski Hrvati u Austriji? Interesantno pitanje. Moje selo nije veliko, imam dvije župe. Jedna župa je oko 1000 ljudi i uglavnom žive od vina. Proizvođači su vina. Vođa naše tamburice, Mate Kliković, čak je nastupio i u kvizu u Hrvatskoj televiziji kao jedna nepoznata ličnost o kojoj su pogađali kao proizvođač vina u Austriji. Otprilike po jednoj obitelji proizvede se od 25 do 30 tisuća litara vina. Jako poznato vino, plava Frankovka, koje je poznato u cijeloj Austriji. I ljudi rado proizvode vino, rado rade u vinogrojima i
Ljudi koji ga piju kažu da je jako dobro. I oni mnogi žive od vina. Mladi, kakav je život mladih? Naši mladi su pravi Austrijanci, ali ipak koji imaju srce hrvatsko, hrvatski jezik, znači imaju to gostoprimstvo hrvatsko, ali on je pravi Austrijanac i zove kao drugi Austrijanci. On, kao i svakdje u svijetu, on se oblači kao mladi ljudi, izlazi na večer negdje, ali kod nas je interesantno u Austriji da je puno mladi ljudi u nekim različitim društvima. Mi u selu imamo jako puno društava, mogu nabrojiti nekoliko, imamo vatrogasno društvo, sportsko društvo, tamboricu, naše kazalište privatno. Imamo puno različitih društava i puno mladih je, mislim da ne postoji u selu nijedan mladi da nije u nekom društvu, a neki su više društava, jako su aktivni. Kulturni život u Austriji je jako bogat i ljudi to jako puno koriste. Znači tradicija. Tradicija ima puno. Da. Ali mogućnost je također, je to selo na okupu ili grad na okupu, sve blizu. I moguće je u istom danu posjetiti nekoliko priredbi, ne kao kod vas. Kod vas je daleko, pa se čovjek mora voziti. Ali tamo je moguće u kratkom vremenu obići nekoliko mjesta i onda je to lakše organizirati. I na koncu ovog našeg razgovora, večasnim, je li imate još nešto reći, možda smo propustili, što bi bilo zanimljivo spomenuti za naše gledatelje, ovdje za Hrvate općenito? Ha, rado bih rekao, dođite u Radišće pa vidite kako mi živimo. Dođite sa vašom tamboricom, sa vašim folklorom, da se malo upoznamo. Oni su dugo tamo, puno ljudi je ovdje dugo vremena, zašto ne bi razmijenili mišljenja? U svakoj zemlji, u svakom narodu se može nešto naučiti. Mi možemo naučiti nešto od vaših, od Hrvata koji žive ovdje, a Hrvati koji žive ovdje mogu nešto naučiti od kadrišćanskih Hrvata. Te pozitivne stvari čovjek mora uzeti sebi za život. Ono što je najbolje iz svake zemlje, a ima u svakoj zemlji nešto dobro, uzeti i to iskoristiti za život. I onda ćemo obogatiti naš hrvatski narod da bude bolji, plemeniti i sigurno bit ćemo najpoznati. Veličasni, ja se zahvaljujem na vašem cijenjenom vremenu koje ste dali za naše gledateljstvo. Želim vam puno sreće u vašem vrlo zanimljivom radu koje obavljate za dobrobit cjelokupnog hrvatskog naroda kao i vas. Još jednom hvala i puno sreće. Bog živi. Hvala i vama isto i hvala lijepo što ste nas pozvali i dali nam mogućnost da se predstavimo kao gledišćanski Hrvati. Hvala lijepa, Bog živjeli sretno. Hvala lijepo, doviđenja. Bog. Kako su Hrvati opstali na tim prostorima? Gdje god danas prođete njihovim gradišćem, naći ćete natpise i na njemačkom ili nimškom, kako oni vele, i na ponosnom hrvatskom jeziku. Pitamo se kako su oni uspjeli. Nije im bilo lako.
Bilo je velikih razlika između njih, političkih čelnika, kao i stranaka. Razvodnjavali su se oni, bilo je onih koji nisu ih željeli da budu jaki i ujedinjeni, jer bi to škodilo nečijim drugim interesima. Išlo je sve to tako dok nisu vidjeli da postoji mogućnost nestanka ako politički čelnici nešto ne urade. I došlo je do razumijevanja i ujedinjenja. Hrvati Gradišća imaju svoje čelnike koji ih predstavljaju na svim političkim i državnim ustanovama. Stvaraju se kulturna i ina društva. Procvjetava budućnost gradišćanskih Hrvata. Otvaraju se dvojezične škole, Hrvati gradonačelnici i tako dalje. Oni nam mogu biti uzor, ujedinite se. Biti svoj, imati snagu, jer nas ima puno. I ovdje nas ne žele jake jer nekome to smeta. Mi volimo i ljubimo ovu zemlju, ali pripada nam i pravo kao i na sve etničke skupine. No, vratimo se našim gostima i pogledajte razgovor koji sam vodio sa gradonačelnikom Matijasom Fritz. Dobar dan, gospodine Fritz, i dobrodošli na hrvatski televizijski program. Dobar dan, rado smo došli svima u Australiju i se jako veselimo da smo biti kod vas u vašoj zemlji. Vi se nalazite poznato povijesno hrvatsko Gradišće. Što nam možete reći o tom povijesnom hrvatskom Gradišću koje je očuvalo hrvatsku tradiciju 5 stoljeća? Mi smo 20. sud Hrvatov u Gradišću i mi se trosimo da znamo obdržati naš jezik, našu kulturu, našu muziku, naše pjesme. Ja kao načelnik isto se trosim da tako bude još dugo lijet moguće. S čim se većinom bave naši Hrvati u Gradišću? Hrvati u Gradišću se bavu kod svaki drugi u Gradišću. Oni su seljaki, oni su činovniki. Oni djeluju na poduzeća u veći mjesta, u Vijeću, u Novom mjestu, u Železnu. I tako smo mi asimilirani u Gradišću, ali mi se ne damo tako brzo asimilirati s našim jezikom, s našim narodom, s našom kulturom. Kako Hrvati Gradišća sudjeluju u aktivnom političkom životu Austrije? Ja sam reći kako ja u našem selu djelam. Ja sam rado Hrvat, sam Hrvat od djetinjstva i ja se trsim da naša društva imaju ta mjesta kada znaju djelat na hrvatskom pogledu, kada se znaju razvijati hrvatsku muziku. Mi imamo, na primjer, jedan općinski stan, kada smo napravili jedan dom za tamburaško društvo. A to tek se mi probamo, ja kao načelnik si i pjevam u našem društvu i tako se, i ovdje je jedno mogućnost da mi obdržimo naš hrvatski jezik. Ali mi imamo i kazališno društvo i to te se čuda napravi, svako leto imaju predstave. I mi se trasimo da i u obitelja obdržimo naš hrvatski jezik, o to je najvažnije. Velika u škola se podučava po hrvatski, ali važno je da se obdrži hrvatski jezik u obitelja. Po sebi razumljivo da je to jako teško, se teže, ali ja se ufam da će biti još dugo leta moguće naš lipi hrvatski jezik i naše pjesme obdržati. Kakva je suradnja vas sa domovinom majkom Hrvatskom? Suradnja je u prvom redu na kulturnom pogledu. Mi imamo čudo veze u Hrvatskom i sada po rati već. I ja se mislim da će još već o to nastati. Mi idemo dole, oni dojedu k nama i tako si mislim da otoba uredbi i neko tako postoji. Problem će biti čas, da budemo časati mali od te se kulturne vijeze dalje peljati i obdržati i intenzivirati. Ali mi smo rado u Hrvatskoj i rado idemo tamo kao turizmi, se rado tek umorimo. I ja se rado s njimi pominam i si rado skupo pjevamo.
Evo, vi se nalazite ovdje u našoj hrvatskoj sredini u Australiji. Vaši dojmovi, vaša zapažanja, kako vi vidite ovdje Hrvate, susret sa Hrvatima u Australiji? Ja se čudim, ja nisam znao da je veliko Hrvata u Australiji. Ja se čudim kako su oni uspješni ovdje u Australiji i kako oni iskreno obdržu iz ljubavu njev jezik i kako su napravili ve dome, ve crkve. I od te zame znak da je vrijedno se za hrvatski narod skrbit i dalje zalagat i dalje ga ljubit i dalje se trsit i dalje ga obdržat hrvatski jezik. Evo, sad su Hrvati Australije upoznali vas, Hrvate Gradišća. Je li postoji mogućnost neka suradnja između Hrvata nas odavde i Hrvata vas u Austriji? Sigurno i rado bi bila dobra dalja suradnja. Problem, mali problem će biti daleki put, ali ja se mislim da čim već se putuje po svijetu, koji će biti oto i njeftenije, da budemo mogli već puti dojeti u Australiju i vi u nama i da kazato si obdržimo suradnju i da bude moguće da vi nas poznate, mi vas poznamo i vidimo kako zna biti skupa lipo. Hvala lijepa još jednom na ovome vašem odazivu za ovaj razgovor. Želim vam svako dobro i puno sreće u vašem radu koji obavljate za dobrobit Hrvatske općenito. For a special part of Croatia, the Karlovačka region, a region which has undergone a great deal of destruction throughout the war in Croatia. So let us take a look at this spectacular place before and after the war.
S površinom od 3355 kvadratnih kilometara, Karlovačka županija na šestom je mjestu među hrvatskim županijama. Gustoćom naseljenosti, odnosno brojem stanovnika, 174.185, županija je tek 12. na ljestvici, odnosno nju naseljava 3,6% pučanstva Republike Hrvatske. Prema ovim pokazateljima vidljivo je da je ova županija slabije naseljena od hrvatskog prosjeka, što je još više naglašeno agresijom na Hrvatsku, budući da su teror, progon i okupacija zahvatili čak 52% teritorija županije. S više različitih povijesnih regija, Karlovačka županija smještena je na prostoru gdje je Hrvatska široka, odnosno uska samo 50 km zračne razdaljine između država Slovenije i Bosne i Hercegovine. Utoliko više vidljiva je strateška važnost ove županije za našu zemlju, pa će Karlovačkom županijom prolaze i glavne cestovne i željezničke veze od Zagreba ka Rijeci i prema Splitu. Smjerom sjever-jug, prostor se terasasto uzdiže od niskog pokuplja preko brežuljkastog korduna pa sve do visokih dijelova Like na jugu i Gorskog kotara na zapadu. Malo koji ili nijedan hrvatski krajolik ne može se dičiti s toliko bisernih vodotokova kao županija Karlovačka, budući da ovuda protječu ljepotice lijepe naše, Korana, Mrežnica, Dobra i Kupa, najduža među njima koja se čitavom dužinom toka zrcali hrvatskim teritorijem. Iz nekadašnjih 5 općina, novim ustrojem nastala su 4 grada. Karlovac, Ogulin, Duga Resa i Slunje, te 14 općina. Barilović, Bosiljevo, Cetingrad, Draganići, Generalski stol, Josipdol, Krnjak, Netretić, Ozalj, Plaški, Saborsko, Skakavac i Žakanj. Raznovrsnost sadržaja, prirodne osnove i bogatstvo ostataka materijalne kulture u cijelosti dolazi do izražaja u ovom dijelu naše zemlje. Prostor u kome je Panonska nizina došla do svog najudaljenijeg jugozapadnog dijela je pokuplje. Od zadnjih obronaka Žumberačke gore pa sve do iza Šišljavića, čineći niz meandara, Kupa se probija kroz plodnu nizinu. Cijelo pobrđe tradicijom je vinogradarsko područje, dočim je davno u prošlosti čitavo pokuplje bilo obraslo šumama hrasta lužnjaka. Unatoč prekomjernoj sječi i krčenju, kako bi se dobilo više pašnjaka i oranica, još i danas plemenite šume lužnjaka protežu se lijevom obalom Kupe, što je veliko prirodno bogatstvo ovoga kraja. Količina padalina na prostoru kapele penje se čak do 2000 litara godišnje. To uvjetuju dodiri i izmjene umjereno kontinentske klime na sjeveru s planinsko-kotlinskom na jugu i jugozapadu. Snijeg se zimi, poglavito na prostoru Bjelolasice, zadržava više od 40 dana. Uz već spomenuti hrast lužnjak, vegetacija i šume su raznolike. Od hrasta kitnjaka, graba i lipe na kordunu, na kapeli su značajne šume bukve, smreke i jele, koja se nažalost sve više suši uslijed kiselih kiša. Šume i ovdje umiru. Znanost traži lijek kako bi se zaustavilo propadanje. Šume umiru tiho. Rastoke su umirale gromoglasno, sustavno minirane i paljene. Četničko ludovanje, bezumno kao i svugdje na okupiranim dijelovima, ostavilo je spomenik zabrađenoj spodobi. Ovo je dio od UNESCO-a zaštićenog nacionalnog parka Plitvice, tog magičnog spleta jezera i slapova. Rastočki slapovi su devastirani, vodenice spaljene, pučanstvo prognano i poniženo, no Olujom 95. i ovaj dio vraćen je hrvatskom teritorijalnom korpusu, obnova je počela odmah nakon Oluje, žitelji se vraćaju, Rastoke ponovno žive. Na sutoku 4 rijeke, po čemu je jedinstven u Europi, smješten je grad Karlovac. Najveće kulturno, prosvjetno i gospodarsko središte.
prethodnik današnjem Karlovcu, stari je grad Dubovac, izgrađen na povišenom brežuljku ponad Kupe, zaštita i uzdanica pred osvajačima. Godine 1579. austrijski nadvojvoda Karlo Habsburg rukovodio je gradnjom nove vojničke utvrde u obliku šesterokutne zvijezde, koja po nadvojvodi biva imenovana Karlovcem. Karlovac bijaše poprište mnogih uspješnih bitaka protiv nesmiljenih osvajača Turaka, a sve do 1778. godine bijaše sjedište generalata. Iste godine carica Marija Terezija Karlovac proglašava slobodnim kraljevskim gradom, a stjecajem tog statusa grad se pripaja civilnoj Banskoj Hrvatskoj. Karlovac se postupno razvija procvatom trgovine i obrta. Prometnice, Karolinska cesta prema Bakru, Luizijanska prema Rijeci i Jozefinska prema Senju grad povezuju s morem. Jačanjem gospodarstva i prilivom kapitala pak, izvan gradskih zidina niču i grade se nove četvrti, Banija, Gaza, Dubovac i Rakovac. Karlovac dobije nove, reprezentativne građevine, palaču Frankopana, u njoj je danas muzej grada, Franjevački samostan i crkvu Svetog Franje, pravoslavnu crkvu Svetog Nikole. Još 1838. godine Karlovac dobija narodnu knjižnicu i postaje središtem narodnog preporoda gdje djeluju mnogi i znameniti Ilirci. Prošlog stoljeća kao i danas Karlovac se ponosi svojim mještanima, prvim banom Pučaninom Ivanom Mažuranićem, ilirskom pjesnikinjom Dragojlom Jarnović, Vjekoslavom Karasom Slikarom, povjesnikom Radoslavom Lopašićem, koji je cijeli znanstveni svoj vijek bavio se Karlovcem i okolicom. Istraživači, svjetski putnici, braća Mirko i Stjepan Seljan i mnogi drugi dio su slavne tradicije i povijesti. Slava i hvala braniteljima domovine i Karlovca i ovdje uz nepomirljive elemente, vatru i vodu, spomenik njima u srcu grada, u sjećanju, u besmrtnosti. Newcomers to our program, Dubravko and Yvonne, had the opportunity to talk to a young Croatian band named Vagabond, or previously known as Skitnice. They've also had a hit within the Croatian community, Ivana, so let's take a look and see what they had to say for themselves. One and two and one and two and...
everyone, and we're here today in the Fitzroy Gardens with Croatian Community TV, and we're going to be interviewing an up-and-coming Croatian band called Vagabond. Hi, my name is Dubi. Here next to me is Domagoj. He's the lead singer of the band. So could you please introduce us to the rest of the band members? Why not? Yeah. Hi, this is Igor. He's the main man on Bisernica. Yeah. David on the floor. Glenn, our bass player. And Ivan, he's on Bulgaria. So Domagoj, how did you get involved with this band? Oh, well, Igor, when he came from Croatia, when the war started, I was introduced to him by a teacher, and by some unknown reason I asked him, do you play tamburica, and he said yes. So we got together one afternoon and had a bit of a practice, and yeah, we started playing, and he joined up in an orchestra, Hrvatska Zora, and that's how I met Ivan and Glenn, and we started sort of playing a little bit as a band. And before, under the name Skitnice, we had to change it to Vagabond, but we're fine with that. And then, yeah, met David at a party and got together and started jamming. Yeah, good stuff. Is there any particular reason why you changed your name from Skitnice? Yeah, because apparently there's a band in Croatia already called Skitnice, and we can't use their name, and we're hoping one day maybe to break through in Croatia, you know, so, I mean, anything's possible, so. Igor, these instruments look a little bit foreign. Can you tell us a little bit about them? Oh, well, they are Croatian instruments, and this is a bisernica. Uh-huh. You can see it's the smallest, next to bass, I mean, and it plays a melody. Can you give us a little bit of a demo? A bit of a demo? Yep. Oh, I can put something in. So, something like that, you know? That's for all the oldies. It was a bit of a folk music, and yeah, it plays Croatian traditional instruments, all of this. And so what else have we got here? We have brač there, and that's a bit deeper instrument. He also plays melody, and yeah, it sort of plays a deeper sound. Yeah, and so what about these ones over here? This is rhythm instrument, and Bulgaria, the one that's even holding her, yep. It plays a rhythm, it plays a contra beat, sort of. Yep. And the bigger one looks a bit like a cello, what's that? That's a bass. And that's a bass? Of course, bass plays bass. Yep, and in Croatian, what's that called? Berda. So, do you do this for a living? No, unfortunately we don't. As much as we'd like to do it for a living, it doesn't pay enough, you know, so maybe, hopefully one day if we get big enough, we'll be able to do it for a living, so. Do you do anything else apart from this? Yeah, we're all students at university. I'm doing engineering and business at RMIT. Glenn's doing mechanical engineering at VET. I was doing aerospace at RMIT, along with myself. And Eags is doing chem eng and commerce, is it, at Melbourne? Yeah. Dom's doing multimedia technology or multimedia engineering at VET. Yep. Yeah, that's the one. How did you guys go about production and stuff? Well, actually, the song came about mainly from Domagoj. He wanted to write a nice, beautiful song, and he wrote the song. He designed the cover for it. Right. He also did all the parts and for the different instruments and everything. So it's very, very good. And the big question: who is Ivana? Is there a little bit of mystery around this? Well, Ivana is a girl, and she does exist, and who she is, she is, she knows, so. Alright, so there's a little bit of mystery surrounding this, maybe one day we'll know. The other thing I wanted to ask you was the hidden track. There's a hidden track with tamburica at the end. What's that all about? Well, when we were sort of practicing for Ivana, for the production, we sort of were a bit bored, and we kept playing it too often and that, and then Dom had this wonderful, like, country sort of, like, mix, and he played it all the time, and he says, we have to do this on a recording. So for 2 days, we sort of practiced before the recording, and then we recorded it. So it was just a bit of fun on the end. All right, and the remix, what happened with that? How did that come about? Well, that's a bit of an interesting story, because we actually got to play, David actually played the electric guitar, which is very, very good, mm-hmm. And we sort of were playing with this normal drum beat, you know, right, in the track, and it sort of was too slow. Mm-hmm. While these other guys are going down to Macca's, our producer, James Bond, in International Studios in South Melbourne. And that would not be 007? No, definitely not.
he said, well, we need a bit of a faster mix. So we sped it up a bit and we edited a techno mix, and it finally became our... So it worked out all right. It worked out wonderful. Yvonne, I just wanted to ask you, how often do you guys practice? Well, we usually try and practice about once a week. I suppose, although we spend most of the time stuffing around. we probably cram in about 2 or 3 good hours of hard work a week. Yeah. When uni starts, it gets a bit more difficult. There's less time with all of us doing sort of pretty intense courses and that. But yeah, that's understandable. But do you guys play at Zabavas and stuff? Or? Yeah, of course. We've had a few notable sort of jams at Zabava and stuff. We played the Matarana Zabava. We've played at the Stock Exchange building. We even played on a boat once for a... Yeah, that was good. So you're going pretty good. Yeah, we're going pretty good. So have you got any future aspirations? Where are you guys going to play and stuff? I mean, who knows what the future can hold. We're hoping to get together a bigger repertoire. A man of wisdom. Sorry. We're hoping to get together a bigger repertoire, about 40 or 50 songs, so we can start playing full Zabava. And then we move on. Who knows? Great. Big plans for the future, huh? I heard before Ivan mentioned that you'd like to get a repertoire of 40, 50 songs together. Are they all your original songs or your copy or...? Well, considering that we're planning on doing regular Zabava, we are planning on getting a repertoire of Croatian covers together. We have been doing a bit of experimentation, like with everything, basically, with a bit of Smashing Pumpkins and Faith No More and other kind of stuff. Right. And it sounds really good, and we're hoping to bring it, you know, expand on our audience, you know, take it out of the Croatian community and still, you know, tambura, sort of, yeah, a different feel, really. Explore the tambura a bit more, right? So who's your like musical influence? Have you got anyone in particular? Or? Well, for the Zabava music, probably we play some of Gazde's material, we play some of Zlatni Dukati, most of the better known sort of Croatian bands. Musical genius over here is Domagoj, I suppose. He's got all the original sort of tracks are coming from him. I mean, he wrote Sretanoj and Nivana. He's got a few other new songs. We've got a few things on the burner, sort of. David's given it some, given the tambura a bit of a punky feel with some of his new new experiments. Concoctions, exactly. And yeah, I mean, we're getting into a few different things. Igor, when did you start playing the tamburica? I was in Croatia. That was probably 8 years ago. Mm-hmm. I started in school. Was like an elective. All right. And yeah. Wonderful. And you, Ivan? Well, I don't know. I sort of stuffed around with a few instruments when I was in high school and that. But I got into this with Hrvatska Zora when the orchestra started. Igor, when was that? 6 years ago? Five, 6 years ago? Five, six, yeah. Long time ago. All right. So you've been playing it for about 5, 6 years. Yeah. Great. Since. Domagoj, where'd you learn how to sing? In the shower. Hey, you found talent. No, I really was in a show. And your instrument? Oh, well, my grandfather came over from Croatia, and he's a music teacher. All right. And he teaches tamburica as well. Mm-hmm. And he came over and he brought me a few instruments, brought me a brač and a few bisernice. Mm-hmm. And he was here for 5 months, and I started playing with him, you know. And when he left, I sort of stopped for a while, and then I met up the boys again and continued playing music. Where'd you start up, Dave? I was at my cousin's 21st, and this guy by the name of Domagoj asked me if I wanted to play an instrument, which I'd never heard of before. Uh-huh. And I thought, yeah, I'll give it a bell, you know. But I'd actually been playing guitar for about 6 years now. Mm-hmm. So he didn't want to give it a bell at the start, just so all the oldies know. the main thing is that I'm doing it now and I enjoy it, so I don't really care how it started. But I was always sort of into music and playing instruments, so So you're always a musician at heart. Yeah. Wonderful. Gwen, how'd you get into this big thing? Well, I've been a musician for most of my life. I sort of first started with piano at age 5, and then to that I played piano accordion plus the recorder. I was in the primary school band. Oh, wow. And I did grades and different theories and things. I lived in New Zealand for quite a while, and they were starting up a group, All right. A Croatian group, and I actually helped to start that up, and I started on the double bass. And so then you left? Oh, well, I was here there for 2 years. Okay. It was a little band, we didn't have that much, but it's still going now. So. Wonderful. So is there any hope of us hearing you on the piano in one of the future CDs? Maybe. Maybe. Depends how the piano part goes. So. Great. We'll leave you with Vagabond playing some of their favorite tunes. Bye. Bye.
Štovano gledateljstvo, vrijeme je za šport, pa pogledajmo što je ovoga puta Ante priredio za vas. Sa nama je i menadžer tima, gospođa Emily Almaš. Gospođa Almaš, vi ste od prvog dana osnivanja ovoga tima sa djevojkama. Kako je biti žena menadžer? Nije baš lako, especially kad je ovdje u Hrvatskoj. Svi su ljudi i svi su muški. I osvojiti ženski tim je bilo jako teško što se tiče... svi vjeruju da ženska treba biti kući i kuhati i čuvati djecu. I to je bilo najveći problem što se tiče roditelja da pustu ženske da igraju, zato što oni vjeruju da ženske nemaju nikakve budućnosti što se tiče nogometa. Kako stignete obaviti sve svoje obaveze kod kuće i ovdje na terenu sa djevojkama? Samo biti dobro organizirana. Sve se stigne ako se može i ako se hoće. Upravo su u tijeku pripreme tima. Da li biste nam mogli nešto reći, da li ima kakvih pojačanja u timu, odnosno da li je tim ostao isti kao i prošle godine? Imamo 7 novi ženski što su došli, 2 smo izgubili, ali ovi 7 što su došli bili su pripremiti da igraju dobro za nas. Kako očekujete da će djevojke ići ove sezone? Ako idu koji lane, vrlo dobro. Imamo nade da ćemo osvojiti i ovo prvenstvo koji lane. Prošle godine je trener bila Jela Vrkić. Da li možete reći razlog zašto ona nije i ove sezone sa djevojkama? Ona je otišla u Hrvatsku na holiday i ima svoje obaveza i nije htjela više da radi to. Koliko dugo ćete ovako biti sa djevojkama? Mislila sam još lane da to ne radim više, ali još jednu godinu, pošto su izgubili su coach, onda mislim nije lijepo da izgube i menedža, da budem s njima još godinu dana makar. Da li nam možete nešto reći o planovima ovoga tima? Da li će biti kakve utakmice u ovom mjesecu, odigne kakve prijateljske utakmice, odnosno kakvi turniri? I da li nam možete reći kada počinje prvenstvo? Sada, 22. ovog mjeseca, imamo ovdje turnir. Samo je sa lokalnim grupama i to je više, ne ide na rezultat, već je samo da se doveze narod i da se upoznaju sa ženskama i da vidu da imamo baš stvarno dobar tim. A 28. počinjemo u Balaratu da igramo za jedan kap, za Balarat kap, i to će biti cijeli dan turnir. Igraju 7 na jedan side, a imat ćemo 2 tim, pošto imamo dosta novih curica i htjeli bi da svi igraju. Da li ste zadovoljni sa ponašanjem djevojaka? Za sada jako dobro. Zadovoljni sam. I ja vam želio mnogo uspjeha u vašem životu i normalno radu sa djevojkama. I ja se nadam da ćete još dugo, dugo biti sa ovim djevojkama kao menadžer, ne samo još jednu godinu. To još ne znam. Hvala. Hvala. I evo nas na koncu večerašnjeg našega susreta, štovano hrvatsko gledateljstvo. Hvala lijepa što ste bili s nama. U našoj sljedećoj emisiji imat ćemo, kao i obično, gosta iz naše hrvatske sredine, a u pohode lijepo našoj putujemo ponosnoj i prkosnoj Sisačko-moslavačkoj županiji. Stoga ne zaboravite obavijesti svoje prijatelje sa našim ponovnim susretom sljedeći ponedjeljak u isto vrijeme na istom mjestu LocalVision Optus. Još jednom hvala lijepa na pozornosti. Bog živjeli. Once again our program has come to a conclusion, so be sure to join us next week where we have a number of guests from the Croatian community. We will also be visiting the Sisačko-moslavačka region of Croatia. Be sure to tell all your friends about our program. Thank you for watching. See you next week. Good night. Laku noć.